Jelsa je najveća općina na otoku Hvaru, zauzima više od 55% otoka Hvara, što s time samim znači da je dosta raznolika i dosta širolika. U našu destinaciju ulazi dva mala gradića, Jelsa i Vrbovska, istočni dio otoka Hvara sa Gdinjom za Stražišće Poljicima, te njihovim valama Prapatna, Vela i Mala Stiniva i Gdinjskim valama koji se nalazi na sjevernoj i južnoj strani otoka Hvara. Zatim imamo središnji dio otoka Hvara koji zauzimaju mala pitoreska mjesta Pitve, Vrisnik, Svirče, te se kroz tunel spuštate na južnu stranu otoka Hvara, Zavala, Ivandolac i Gromidolac. Plaža ima jako puno na ovom dijelu otoka Hvara, one su šljunkovite, more je čisto, bistro i ima mjesta za svakog. Nije bilo nikad velikih gužu, jer jednostavno je velika je općina, nema velikih hotela, nema velikih smještajnih kapaciteta, već to sve mali obiteljski ili apartmani ili pansioni. Imamo jako puno kampova. Hvar je destinacija koja nudi i odmor za dušu i tijelo, ali ne samo kroz more ispod plaže, već kroz enogastro ponudu. Kao što možete vidjeti, ovi zeleni vinogradi iza mene i plavo more stvarno su jedan dio okus Mediterana koji ljudi mogu tu probati i izvorni okus otoka Hvara sa vinovom lozom, plavcem, bogdanjušom, izvornom sortom sa otoka Hvara. Specifičan lokalitet i toga nema puno na otoku Hvaru i ajmo reći je ograničen je područjem, tako da se trudimo da to vino bude prepoznato kao lokalitet otoka Hvara, a ne kao sorta plavac. Razvoj općine Jelsa je planiran na način da se povežu lokalni ljudi i lokalni proizvodi autohtona otoka Hvara, ono što otok Hvar zaista ima i proizvodi, da se to približi turistima na način da oni uživaju i prepoznaju te proizvode. Održivi turizam, da ljudi koji proizvode, koji žive tu cijelu godinu, da oni mogu i raditi s veseljem proizvode, da od toga mogu i živjeti. Čitav otok Hvar, jedan svojevrstan raj, a usudila bih se reći i Eldorado hrvatske prirode, a ono što Vrbovsku izdvaja u svemu tome i što je čini komadićem toga raja je prije svega njena čista priroda. Kristalno čisto more, zeleni i mirisni prilaz mjestu Vrbovska, pa su tu zapravo još i te pješčane, šljunčane, kamenite plaže. Sve to zajedno je stvorilo jednu predispoziciju za razvoj naturizma u mjestu Vrbovska kojeg ona njeguje već od 1960. godine. Ovdje ću izdvojiti prekrasan otočić Zečevo koji je u neposrednoj blizini mjesta Vrbovska, te također nudistički kamp sa svojom vlastitom nudističkom plažom samo 1 kilometar od mjesta Vrbovska. Vrbovska je komadić raja Hrvatske, prije svega zbog iznimno lijepe arhitekture, a posebice samog centra koji se ovdje nalazi iza mene. Pa upravo ta vijugava jedna arhitektura same uvale uz brojne prekrasne renesansne mostiće i ovaj otočić romantični kojeg mi nazivamo Škojić je razlog zašto smo mi nazvali ovo naše mjesto Mala Venecija. Ovo je komadić raja Hrvatske zbog iznimno fine i ukusne gastronomske ponude. Pa tako izdvajam jako fino uzgojenu domaću hranu i friško ulovljenu ribu, od koje se kasnije spremaju vrhunski mediteranski specijaliteti, a sve to zaokružuje izvrsna ponuda hvarskih domaćih vina i naravno domaće maslinovo ulje.
Ovaj komadić raja Hrvatske svakako je radi gostoprimstva i domaćina koje tu borave, svakako radi prirodnih ljepota plaža, bistrine mora, čistoća, svakako radi zelenila, vinove loze, maslina i raznoraznih mirodija od lavande, ružmarina, smilja i različitih proizvoda i biljaka koje otok Hvar nudi.